Prilikom polaska u školu, velika vjerojatnost da će učitelj na vašem djetetu vidjeti neka ponašanja koja vi u kući jednostavno niste uočavali. Razlog tome je što jednostavno učitelj traži nešto od vašeg djeteta što vama u kući i nije bitno. Da sjedi, miruje, šuti dok drugi govore, javlja se sa riječ, ne okreće se, ne vrpolji se u stolici ili slično. Tada u biti pođemo uočavati da li određeno dijete ima poteškoće pažnje i koncentracije, da li ima poteškoće hiperaktivnosti i tada se pođu pojavljivati prve zabrinutosti. Bitno je da znate da neurofeedback terapija koju radimo nudi izvrsno rješenje za poboljšanje fokusa, pažnje, koncentracije. Američka pedijatrijska udruga je upravo neurofeedback terapiju preporučila kao izbor broj 1 za rješavanje ovih poteškoća. Bitno je prepoznati kod svoga djeteta poteškoće na vrijeme, u dogovoru sa učiteljem razmijeniti iskustvo, javiti se i početi rješavati problem koji vidite. Tu smo za vas. U 5 gradova u Bosni i Hercegovini u našim centrima nudimo rješenja. Javite se.